3. svibnja u manastiru Krka u našoj županiji se dogodio jedan četnički dernek sa pjevanjem četničkih pjesama gdje su se svojatali i Dubrovnik i Knin i neka druga područja Republike Hrvatske. Sve to se financiralo sredstvima iz državnog proračuna pod vodstvom Srpskog nacionalnog vijeća i Srpske prosvjete. Da li je bilo županijskoj vlasti, bilo gradskoj vlasti palo na pamet ustati protiv toga pa reći ljudi pa što vi radite sa novcem naših poreznih obveznika? Hvala. Na ovom mjestu će se održati i 13. Fališ tu u Šibeniku. Kako se vi sad osjećate? Treba uvijek raditi razliku između manipulatora i oni koji su izmanipulirani. To da se točno može analitički definirati ko su ti ljudi. Dakle, grupacija skupljena oko Šibenskog domina, čiji je šef stranke zapravo manipulator, a ljudi koji su unutar te stranke, također neki su od njih i branitelji, su zapravo oni koji su izmanipulirani. Agende šibenskog šefa domina traje već godinu dana. I to treba jasno komunicirati prema vanka, ali da će nama neko uređivati festival, boga mi neće. Gospodo, svi mi moramo brinuti za Hrvatsku, ali je red da županijska vlast ustane i kaže pa dosta je toga više.